Poštovani gledatelji Kreator TV-a, dobar vam dan, srdačan pozdrav iz Velike Gorice. Kao što možete vidjeti, pred nama je utakmica, derbi utakmica 17. kola druge Hrvatske nogometne lige. Derbi utakmica i ovog jesenskog dijela prvenstva očekuje nas dvoboj prvog i drugog na tablici. Domaća Gorica ugostiće Inter iz Zaprešića. Idemo prvo pogledati kako izgleda tablica nakon 16 do sada odigranih kola. Inter vodi s 28 bodova, Gorica je na drugom mjestu, ima samo bod manje, ali i jednu utakmicu manje. Cibalija je na trećem mjestu, 24 boda, Sesvete i Dugopolje imaju 23, Segesta 20, Imotski i Hrvatski dragovoljac 16, Rudeš i Bistra po 15 i Lučko za sad na posljednjem 11. mjestu 11 bodova. Pogledajmo i parove ovog 17. kola koje je rastegnuto na 3 dana. Danas dvije utakmice od 13.30 Gorica Inter i Hrvatski dragovoljac Lučko. U subotu Cibalija Dugopolje i Sesvete Imotski i u nedjelju Bistra protiv Rudeša. Sve utakmice od 13.30, Segesta je slobodna u ovom 17. kolu. U pauzi utakmica skoknite do Smitkomerca u Zagrebu, Petrinji i Stupniku i nabavite sve za gradnju i opremanje stana. Tokić, najveći prodajni lanac autodijelova vodećih svjetskih proizvođača. Posjetite nas u jednoj od 100 poslovnica diljem Hrvatske. Više saznajte na Tokić.hr ili na našoj Facebook stranici. Ugodnu i sigurnu vožnju žele vam autodijelovi Tokić, sigurnost u pokretu. People who know use Valvoline. Vulkal, najbolja formula za gume. Njima treba Ekto gorivo. Vama maksimalna snaga. Ekto, Lukoil, čista energija. Love driving. Advan. Yokohama. Požuri! Nemoguće je. Presport je internet. Ipak je sve moguće, baby! Bnet, sve moguća misija. Najbrži internet do 20 megabita u sekundi. Prvih 6 mjeseci za 0 kuna mjesečno. Nazovi 0800 13 13. Evo upravo na teren izlaze i momčadi. Gorica danas u bijelim dresovima, Inter u svojoj prepoznatljivo žuto-plavoj garnituri. S nestrpljenjem očekujemo ovu utakmicu i ovaj trenutno najjači, najveći derbi druge Hrvatske nogometne lige, dvoboj klubova koji su na samom vrhu tablice i koji su do sad ove sezone najviše pokazali. Utakmicu će suditi Andrej Burilo iz Osijeka, pomagat će mu Bojan Zobenica i Dražen Pejić. Bojan Zobenica iz Vinkovaca, Dražen Pejić iz Vukovara. Četvrti sudac je Ivan Matić iz Osijeka. A idemo pogledati i sastave momčadi. Za Goricu danas na vratima Miroslav Koprić. Zatim tu su s brojem 3 Brtan, 4 Milanović, 8 Jančetić, koji je ujedno i kapetan momčadi, zatim 9 Dvorneković, 10 Kiš, 14 Jerković, 19 Labudović, 20 Mužek, 26 Petanjek i 29 Mihaljević. Na klupi su još Šušković, Babić, Majić, Žutić, Lihić i Mandić, trener Gorice gospodin Ilija Lončarević. Za Inter i Zaprešića na vratima s brojem 1 Ivan Čović, zatim s brojem 10 Blažević, 13 Čeliković, 15 Grabovac, 16 Li, 17 Filipović, 18 Bagarić, 21 Miletić, 26 Simić, 28 Mazalović, 30 Nestorovski, kapetan je Bagarić s brojem 18, a trener Samir Toplak na klupi još ima rezervnog vratara Posavca, zatim Šlogara, Pejića, Soldu, Konjita, Boraka i Dramca.
To su dakle sastavi, očekujemo za koji trenutak i početak ove utakmice. To je dakle dvoboj momčadi koje su zajedno u 29 do sada odigranih utakmica u ovoj sezoni doživjele samo 4 poraza. Dvije momčadi koje su tih 29 utakmica zajedno postigle 50, a primile 25 golova, i utakmica koja vrlo vjerojatno i odlučuje o naslovu jesenskog prvaka druge hrvatske nogometne lige, iako još i postoji nekakav raspored prema kojem bi se ta situacija mogla mijenjati i u ovom posljednjem jesenskom kolu koje se igra sljedećeg vikenda. Glavni sudac ove utakmice, Andrej Burilo, provjerava sve i sve je spremno. Ovoga trenutka dao je znak za početak, s centra su krenuli domaći, lopta je kod Brtana. Uvjeti za igru ne baš idealni, teren će biti dosta težak, dosta je natopljen i već smo i navikli da ovdje u Gorici ima dosta s tim problema. Vrijeme je dosta hladno, nije se baš zbog toga niti skupilo previše gledatelja na tribinama, no vjerujemo da oni koji su došli kao i oni koji uživaju u ovoj utakmici uz male ekrane će uživati u današnjoj utakmici i u onome što će nam pokazati nogometaši Gorice i Intera. Kod Gorice u posljednjoj liniji Petanjek, Labudović i s brojem 14 Jerković, tamo na desnoj strani je kapetan Jančetić, ovdje na lijevoj Mužek s brojem 20, u sredini Milanović, Brtan, tu je još Mihaljević i najveća prijetnja Interovim vratima trebali bi biti Dvorneković i najistureniji napadač Kiš. Treba istaknuti da trener Gorice Ilija Lončarević nije mogao računati na Raka koji je suspendiran zbog 3 žuta kartona. Također nema niti Mihalja, Budimira i Kepčije, pa mu je nešto sužen odabir igrača za ovu utakmicu. Evo i prve akcije gostiju, probio se po ovoj desnoj strani Filipović, pokušao centrirati, ali nije pronašao nikoga od svojih suigrača. Za Inter pak u posljednjoj liniji Bagarić na poziciji lijevog branića, na poziciji desnog branića Filipović, kojeg smo malo prije i vidjeli u prvoj akciji. Stoper Skipar, Miletić i Simić, a evo vidimo trenutačno i Mazalović s brojem 28 se zapravo skroz povlači u posljednju liniju. Vidjet ćemo je li to možda i neko iznenađenje gostujućeg trenera Toplaka da je odlučio malo i korigirati onu svoju uobičajenu formaciju pa zaigrati zapravo s trojcem otraga, dakle Miletić, Mazalović i Simić, na bokovima Čeliković i Filipović. Vidimo da Bagarić ima nešto ofenzivniju ulogu za sada, ovo je s loptom Blažević. U veznom redu zajedno s Blaževićem i Bagarićem još Li i Grabovac, a najistureniji čovjek Ilija Nestorovski. Ova utakmica, osim što je dvoboj dvije najbolje momčadi lige do sada u ovih 16 kola, da vidimo samo ovu akciju, Dvorneković je tamo, opasno ubacuje Dvorneković i na kraju bit će prvi korner na današnjoj utakmici u 4. minuti. Gorica će imati priliku prvi put zaprijetiti iz prekida. Kažem, osim što se sastaju dvije najjače momčadi lige, barem prema pokazanom u dosadašnjih 16 kola, ovo je i sudar dvojce najboljih strijelaca lige. Ilija Nestorovski za Inter postigao je do sad 14 golova u ovoj sezoni. S druge strane, kod Gorice, Tomislav Kiš 11 golova. Vidjet ćemo koji će od njih dvojce danas biti raspoloženiji. Opasna lopta tamo u sredinu i gol! Gol 1-0 za Goricu, nespretna je bila obrana Intera u ovoj situaciji, loše izbačena lopta i to je pogodak. Pogodak Gorice za 1-0 i strjelac je bio Labudović s brojem 19, on se najbolje snašao u toj gužvi.
Došao je iz obrane Tomislav Labudović na skok i odlično reagirao. Da vidimo još jednom tu situaciju, loše je to izbačeno, išla je tamo lopta prema Kišu, pokušali su to izbaciti gosti, ali lopta je došla do Labudovića koji takvu pogrešku nije propustio kazniti i već od pete minute Gorica ima prednost 1-0. Dakle, u vrlo ranoj fazi domaći su došli do prednosti. Sad čekamo odgovor momčadi iz Zaprešića. Inače, još u ovim početnim minutama, recimo da je prvi susret ovih klubova u ovoj sezoni završio podjelom bodova. Bilo je to 17. rujna u Zaprešiću Inter Gorica 1-1 i tad su strijelci bili baš ti najbolji strijelci lige, Nestorovski i Kiš, s tim da je Gorica i tada imala prednost od 1-0 od 27. minute, a onda u drugom poluvremenu u 53. minuti Nestorovski pogodio za 1-1. Ako se još malo vratimo u prošlost, Gorica je puno uspješnija u međusobnim dvobojima ovih klubova, jer prošle sezone tri puta su se u sklopu druge hrvatske nogometne lige susreli Gorica i Inter i sva tri puta Gorica je pobjeđivala, iako je dva puta su utakmice igrane u Zaprešiću, a samo jednom ovdje na ovom stadionu u Velikoj Gorici. No bez obzira na to, Gorica je sva tri puta pobjedila Inter, dva puta minimalno s 1-0 i jednom sa 2-1. Inter dakle u četiri utakmice protiv Gorice u ovo novije vrijeme, sad unatrag posljednje dvije sezone od kad je ispao iz prvoligaškog društva, Inter Goricu još nije uspio pobijediti, a kako je krenula ova utakmica mogao bi se taj niz i dalje nastaviti. Evo, već u ovim prvim minutama možete vidjeti i da će biti vrlo teško igračima danas na ovom prilično teškom i natopljenom, mekanom terenu. Već nakon uvodnih 6-7 minuta taj teren izgleda puno gore nego što je izgledao kad je utakmica počela, a možemo onda samo nagađati kako će izgledati do kraja ove utakmice, no nadajmo se da će igrači unatoč dosta nepovoljnim i hladnom vremenu, nepovoljnim vremenskim uvjetima i hladnom vremenu i tom teškom terenu uspjeti odigrati jednu dobru utakmicu. Pokušali su sad iz prekida i gosti, Bagarić je ubacio u kazneni prostor Gorice, međutim tamo je sigurna bila domaća obrana i nije bilo nikakve opasnosti za pouzdanog vratara Gorice Koprića. Možemo se kratko još osvrnuti i na formu ovih klubova u posljednje vrijeme. Ako gledamo Goricu, zapravo treba se vratiti malo dalje u prošlost, ne samo pogledati u posljednje vrijeme, jer Gorica ima sjajan niz rezultata. Gorica već ima 11 utakmica za redom bez jednog poraza, no ono što je možda mali problem za Iliju Lončarevića, tih 11 utakmica, čak 6 je bilo remija i 5 pobjeda. No Gorica je tim sjajnim nizom uspjela osigurati si mjesto u samom vrhu tablice. Evo pokušaja proigravanja prema Nestorovskom, Burilo kaže prekršaja nema. A u posljednja dva kola Gorica je bila u 15. kolu slobodna, a u 16. je gostovala kod Rudeša i odigrala bez golova 0-0. Još treba istaknuti kad je Gorica u pitanju da zapravo bolje rezultate ostvaruje u gostima nego na ovom stadionu. Odigrala je Gorica 7 utakmica kod kuće, 7 u gostima. U domaćim utakmicama osvojila 12 bodova, a u gostujućim 15. Pri tome treba istaknuti taj sjajni gostujući skor. 4 pobjede, 3 remija, gol razlika 12-3. Kod kuće je nešto bilo manje uspjeha. 3 pobjede, 3 remija, 1 poraz uz gol razliku 14-7. Ispratit ćemo ovu situaciju za goste. Slobodni udarac, ponovno izvođač Bagarić. Visoka lopta na drugu vratnicu, ali tamo je miran i siguran vratar Miroslav Koprić.
pokušava sad s brojem 26, to je Filip Petanjek, povući jednu kontru, ali ništa od te situacije, vratit će se Petanjek na svoje mjesto u obranu. A ovdje sad pokušava ovu loptu smiriti Miletić, pa onda Grabovac. Grabovac prema Filipoviću, ali na pravom mjestu Jerković izbacuje to u aut. Forma Intera nije baš blistava u posljednje vrijeme. Inter je u ovu sezonu krenuo domaćim porazom od Dugopolja. Nakon toga zabilježio jedan sjajan niz rezultata od 10 utakmica bez poraza. Od toga je bilo 7 pobjeda i samo 3 remija. I to je bio niz koji je Inter lansirao na vrh tablice. No nakon toga je uslijedila jedna kriza, jedno krizno razdoblje koje je trajalo od 12. do 15. kola. 4 utakmice, samo 2 osvojena boda, 2 remija kod Dugopolja i kod kuće protiv Imotskog i gostujući porazi od Hrvatskog dragovoljca i onaj posebno bolni poraz od Sesveta, čak 5-0. No nakon toga Inter se uspio malo konsolidirati i u prošlom kolu je pobijedio kod kuće Lučko s 3-0 uz 3 pogotka Ilije Nestorovskog. Tako da je taj loš niz prekinut i nakon te domaće pobjede Inter je došao ovdje u Goricu s dosta optimizma, nadajući se da može osigurati si titulu jesenskog prvaka. Vidjeli smo jednu pogrešku gostiju, no nije to uspio iskoristiti Kiš, nije uspio proći sve do gola. Sad vuče napad Intera Čeliković, pa onda Grabovac. Dosta problema vidimo kod igrača s kontrolom lopte i u vođenjima i kod primanja lopte, dodavanja. I vjerojatno će ovu utakmicu i obilježiti takva igra u kojoj baš ne možemo očekivati previše tečnosti. Korejac Lipa, onda Blažević. Pokušava sad proći po desnoj strani Filipović. Tražio ga je Blažević, ali na pravom mjestu Mužek. Pa onda sad Bagarić s loptom. Još jednom Lija, onda puno prostora na lijevoj strani za Simića. Simić je povratnik u sastav. Odradio je u prošlom kolu suspenziju zbog crvenog kartona na utakmici protiv Sesveta. Vratio se sad, dakle, u prvih 11, a još tu u obrambenoj liniji Samiru Toplaku najviše nedostaje kapetan i pouzdani stoper Ćosić. Osim Ćosića, Toplak danas nije mogao računati na Demira koji je suspendiran zbog 3 žuta kartona, te na Aceskog također zbog ozljede. Jerković sad je bio još jedan opasan napad Gorice, ali ništa od toga, bio je to Mihaljević u akciji. Uspjela je nekako to zaustaviti obrana gostiju. Bagarić. Bagarić prema Filipoviću, ali opet neuspješan napad i onda prekršaj ovdje na Matiji Dvornekoviću. Biće slobodni udarac za Goricu na sredini igrališta. I jedni i drugi, dakle, imaju tu veliku i istaknutu napadačku prijetnju. Kod Gorice je to Tomislav Kiš, strijelac 11 pogodaka, ali definitivno uz Kiša i Matija Dvornekovića i Nikola Rak, kojeg danas nema, ta tri igrača postigla su za Goricu 19 pogodaka u ovoj sezoni i taj trolist sjajnih napadača bio je itekakva prijetnja za svaku obranu koja se pokušala suprotstaviti Gorici tijekom ove sezone. Na drugoj strani Inter u velikoj ovisnosti o Ili Nestorovskom. Kad Nestorovski igra dobro i zabija, Inter obično pobjeđuje. Evo možda prilike sad za goste. Blažević, povratna lopta i pucao je to Grabovac, ali završilo je to u bloku. Prva izgledna situacija za goste. Dobra akcija po desnoj strani Blaževića i Filipovića.
a na kraju pokušaj Grabovca završio u bloku. Kako sam rekao ranije, velika je dakle ovisnost Interovih rezultata o golovima Nestorovskog. To krizno razdoblje Intera koje sam spominjao od 4 utakmice bez pobjede. Ta 4 kola Nestorovski nije uspio postići niti jedan pogodak i odmah se to i osjetilo na rezultatima Intera, a onda u prošlom kolu proradio Nestorovski Lučkom, zabio 3 gola i odmah 3 boda za Inter. Vidjet ćemo kako će se s makedonskim napadačem nositi obrana Gorice. Za sad ga nismo puno vidjeli u ovih uvodnih 15 minuta. Dobro ga čuvaju Labudović i Jerković. S druge strane su igrači Nestorovskog u veznom redu dosta za sad griješe. Još uvijek se i pokušavaju adaptirati na ovaj težak teren. Dosta grešaka u veznom redu Intera, dosta grešaka u predaji lopte i već nekoliko puta su domaćim igračima nudili izgledne prilike za kontranapade. A još jednom podsjećam, ako ste se nešto kasnije uključili, Gorica od 5. minute vodi 1-0, strijelac je bio Tomislav Labudović nakon jednog kornera i prilično nesigurne reakcije Interove obrane. Milanović će se odlučiti na udarac, ovo je bilo iz velike daljine, ali jednako tako i vrlo neprecizno. U 17. minuti nije bilo nikakve opasnosti za gostujućeg vratara Čovića. Još jedan slobodni udarac za Inter. Jedan razgovor suca Burila s Mazalovićem. Upozorava Mazalovića da se mora vratiti još malo prema svojim vratima i izvesti taj slobodni udarac s pozicije na kojoj se dogodio prekršaj. Li i Blažević. Više je prostora tamo na lijevoj strani, ali Blažević se ponovno odluči ovdje za desnu. Filipović, pa još jedna dobra reakcija Mužeka. Još jedna dobra reakcija domaćeg vratara Koprića, sigurno je otklonio ovu potencijalnu opasnost, stigao do lopte prije Nestorovskog. A onda od Petanjeka kreće novi napad, duga lopta, no ljuti se tamo Dvorneković koji je prilazio Petanjeku, tražio loptu u noge, no umjesto toga stoper Gorice se odlučio na ovu dugu loptu i tako poklonio loptu gostima. Milanović, pa onda Jančetić. Ipak usporen ovaj napad, iako se možda nudila prilika Gorici za jedan brži napad dok se nisu vratili svi igrači u žuto-plavim dresovima. Jerković. Evo lopte za Mihaljevića. Mihaljević je upao u prvih 11 s obzirom na te kartone koje je skupio Nikola Rak. Zauzeo njegovo mjesto. Za sad nismo puno vidjeli Mihaljevića, ali općenito nismo vidjeli puno dobrih akcija i dobre igre.
što i ne čudi s obzirom na stanje terena, no Gorica ima za sad vodstvo i može biti zadovoljnija. Jedan prekid je donio domaćima tu prednost još od 5. minute i pogotka Labudovića. Lijepo sad Grabovac, pa proigrava Čelikovića tamo na lijevoj strani. Čeliković i Jančetić, nije to bio loš centaršut prema drugoj vratnici. Ovdje je iz pozadine dolazio Filipović, ali Mužek na pravom mjestu i nije želio ništa riskirati. Izbacio je to u korner, bit će prvi udarac iz kuta za goste iz Zaprešića. Gorica je iz svog prvog kornera povela, da vidimo što može Inter napraviti iz svog. Izvođač će biti kapetan Bagarić, odmah to odigrava za Blaževića, pa onda ide oštra lopta tamo na 5 metara, ali još jednom na pravom mjestu domaća obrana, ali dalje lopta kod Bagarića. Bagarić pa Blažević. I sad je Bagarić odlučio to okrenuti na drugu stranu gdje ima puno više prostora. Ide Čeliković još jednom protiv Jančetića, pa traži ovdje Bagarića, ali na mjestu Mihaljević. Lopte Blaževiću uz dosta sreće, pa onda Filipović. Filipović, što će odlučiti Filipović? I kao da nije znao u tom presudnom trenutku što napraviti s tom loptom, da li bi pucao prema vratima ili dodavao, i na kraju nije napravio niti jedno niti drugo, niti je zapucao kako treba, niti je uspio uposliti nekoga od svojih suigrača. Ostaje 1-0 za Goricu. Ušli smo u 22. minutu, dakle bližimo se polovici prvog dijela. Lijepo Dvorneković odigrao to s Brtanom, ovdje sad Mihaljević, pa onda Mužek. Opasna lopta, ali na pravom mjestu Mazalović, pa onda Miletić. I sad pokušava pobjeći tamo Nestorovski, Labudović je ispred njega i Labudović to dobro rješava. Osim što je zabio pogodak, evo Labudović se sad ističe jednom dobrom i pravovremenom obrambenom reakcijom. Ilija Nestorovski za sad nevidljiv i potpuno odsječen od ostatka svoje momčadi. Još jedna duga lopta prema Kišu, pa sad do nje dolazi Dvorneković. Dvorneković prolazi Mazalovića, Dvorneković pada, Dvorneković nema tamo prekršaja, igra se dalje. Lipa Čeliković. Još jednom Korejac Li. Probao je pronaći Nestorovskog, a sudac Burilo kaže da je ovoga puta Labudović napravio prekršaj. Ovoga puta kratko izvedeno, Bagarić i Lipa, onda ide to do Simića. Bez rješenja Li vraća to u pozadinu Mazaloviću. Pokušava Inter igrati po zemlji i ne odlučuju se igrači Samira Toplaka na nekakve duge lopte. No ovi uvjeti i ovako stanje terena nikako im ne idu na ruku. Dobro sad Mužek. Ubacuje Mužek, ali na pravom mjestu Simić. Grabovac Čeliković i prilazi po loptu Bagarić. Evo sad jedne duge lopte prema Nestorovskom, ali teško je na taj način doći do nekakve prilike. Nestorovski teško može se nositi, pogotovo u skok igri sa ovim visokim igračima iz obrane Gorice, Petanjek i Labudović, vrlo visoki igrači. Teško može Nestorovski na taj način tim dugim loptama doći do nekakve prilike, zato
se gosti odlučuju na igru s nešto više kombinatorike, ali eto, onda im se događaju i ovakve pogreške kad neoprezno gube loptu na svojoj polovici. Dvorneković protiv Simića. Dvorneković puca udarac Dvornekovića u 25. minuti, ali brani to Ivan Čović, vratar Intera iz Zaprešića. Evo još jedne izgubljene lopte, sad se prostor nudi Kišu, imamo 4-4, pa evo još jedna lopta Dvornekoviću, Dvornekoviću i blokirano je to. Na pravom mjestu je nogu postavio Miletić, bit će drugi korner za Goricu, ali puno problema za sad u igri Intera, a evo već reagira i Samir Toplak, šalje već na zagrijavanje jednog svog igrača iz rezerve. Ponovno Mihaljević, izvođač tog kornera, nakon prvog ubačaja stigao je pogodak. Mihaljević, ovoga puta visoka lopta na drugu vratnicu, tu je Brtan, u skoku Brtan i Grabovac, kaže Burilo da će biti gol out za Čovića. Evo, možemo zaključiti za sad da se svakih 10 minuta dogodi nešto zanimljivo. U 5. minuti vidjeli smo pogodak Labudovića, onda u 15. najbolja situacija za goste kad je Grabovac pucao u blok. Malo je nedostajalo da ta lopta prođe kroz zgusnutu obranu Gorice i da Grabovac opasno ugrozi vrata Koprića, i sad 25. minuta, ovaj udarac Dvornekovića koji je uspio obraniti Čović. Pritisak Kiša. Naravno, osjetili su sad domaći igrači da momčad Intera nije pretjerano sigurna u tim reakcijama. Bagarić puca, ovo je bilo dosta dobro od gostiju, dobra akcija, Nestorovski mu je lijepo spustio loptu i u 27. minuti još jedna prijetnja gostiju, udarac Bagarića odlazi malo iznad grede. Toplak je na zagrijavanje poslao igrača s brojem 20, Josefa Konjita. Očito nezadovoljan igrom svoje posljednje linije. Vidjet ćemo hoće li se možda na izmjenu odlučiti već u prvom poluvremenu. Out za Čelikovića. I sad nesporazum Lija i Grabovca, poklonjena lopta Petanjeku. Milanović, otvara se Mužek ovdje, ide ipak prvo lopta do Jerkovića, pa onda Mužek. I sad loše prima Dvornekoviću, krade to Nestorovski. No griješi brzo i Nestorovski, okliznuo se u ključnom trenutku. Duga lopta prema Kišu još jednom. Ali za sad Kiš ne dolazi do tih upućenih lopti, barem kroz ove akcije koje su uključivale duge lopte. Gorica baš nije uspjela stvoriti neku konkretniju prijetnju.
ali na njihovu sreću dovoljno je bilo slabih reakcija u Interovoj momčadi i pogrešnih dodavanja koje su domaćima omogućile već neke prilike, pa na kraju krajeva i taj pogodak za 1-0 u petoj minuti. Mužek nije bilo rješenja prema naprijed, riješio je to s Jerkovićem, pa onda Brtan i ide to na drugu stranu do Jančetića. Povukli su se gosti iza lopte svi osim Nestorovskog. Pokušava sad Dvorneković i riješio se trojica igrača Dvorneković. Dvorneković u akciji i sad suđen prekršaj, to je bio Simić tamo. I suđen prekršaj, slobodni udarac će biti za Goricu na samom rubu kaznenog prostora. Vrlo slaba reakcija žutih, još jednom Dvorneković se jednim potezom oslobodio trojice igrača i krenuo prema vratima, a onda ga je srušio Simić i to će biti slobodni udarac ovdje na rubu kaznenog prostora, a Simić dobiva i žuti karton u 31. minuti. U momčadi Intera opomenut je igrač sa brojem 26, Simić Borislav. Dosta ovo podsjeća na utakmicu Sesveta Intera, ako ste ju pratili u našem programu. Također ovakva jedna situacija, Sesvete su imale vodstvo 1-0, Simić je sličan jedan prekršaj napravio, dobio prvi žuti karton, onda u nastavku utakmice i drugi. Vidjet ćemo je li što naučio iz te situacije i hoće li ovaj put izdržati cijelu utakmicu. Sad još sat vremena mora igrati vrlo oprezno da ne bi napravio još nekakav grublji prekršaj i zaradio još jedno isključenje. Kiš i Mihaljević kod te lopte. Pet igrača u živom zidu postavio je Čović, da vidimo tko će pucati. I Mihaljević. Mihaljević puca, pogađa živi zid, onda je ta lopta u nezgodnom luku padala prema vratima Čovića i Čović je odlučio to izbaciti u korner. Ipak isprika, nije to bio Mihaljević, već Jerković. A bit će treći udarac iz kuta. Prvi s ove lijeve strane. Dakle, udarac Jerkovića je bio i od živog zida se ta lopta odbila. Onda Čović nije htio previše riskirati. Poslao je to u korner. Izvođač Mihaljević. Niska lopta Mihaljevića. Izbija to visoko u zrak Li. Pa još jednom glavom. I evo ponovno lopte Mihaljeviću. Mihaljević se lijepo ubacio ispred Lija, ulazi u kazneni prostor Mihaljević, ali onda nije bila baš dobra lopta prema Dvornekoviću. Nastavak napada Gorice, aut za Mužeka. Kiš Dvorneković, klizeći start Miletića, pravovremen. Ali onda griješi Grabovac, odmah predaje loptu domaćima. Mihaljević šalje jednu oštru loptu, ali to je ipak malo preblizu vrataru Čoviću koji to sigurno hvata. Evo već kreću gosti u pokušaj protu napada. Za sad su tri igrača bijelih iza lopte, ali sporo ide lopta, sporo ide akcija žutih i svi su se igrači Gorice vratili na svoje pozicije. Simić lijepo prema Čelikoviću. Ali onda Grabovac gubi loptu, Jančetić pobjednik tog dvoboja. Jančetić je odmah lijepo uposlio Dvornekovića. Dvorneković krasno poslužuje Mihaljevića. Imaju sad 2-1 igrači Gorice. Mihaljević do Kiša. Kiš, puca Kiš i odlazi to malo pored lijeve vratnice. Krasna prilika, 34. minuta, ali ostaje 1-0 za Goricu. Nema drugog pogotka, nije uspio Kiš udvostručiti prednost domaćih. Evo, mogli ste vidjeti tu situaciju još jednom. Vrijedi zapisati 34. minutu. I Kiše udarac pored gola.
Pa nije kad vlasnik mogu ovo nema. Vuče na drugoj strani Blažević. Ali slaba je lopta prema Filipoviću. Biće out. Dobro se u ovoj situaciji snašao Jerković i oduzeo ovu loptu, već to vuče Mihaljević, ali puno je žutih dresova ispred njega. Nije mogao ništa drugo napraviti Mihaljević nego odgoditi malo početak tog napada, vratiti loptu u svoju posljednju liniju. Pritišću sad gosti malo. Evo lopte Blaževiću nakon ne baš sjajnog ispucavanja Koprića. Suđen prekršaj. Bagarić ubacuje to u kazneni prostor. Evo možda prilike sad za Inter, ipak lopta iza leđa Blaževiću. Pa onda Blažević traži Bagarića, ali ništa od toga. Još jednom se obranila Gorica. I opasno se sad poigravali još jednom gosti, ali nesretno je lopta u leđa pogodila Kiša. Bila bi to vjerojatno situacija 1-1 za Kiša s vratarom Intera da je ovo prošlo, ali nije baš imao sreće napadač Gorice. No, traje i dalje napad domaćih, ovo je Mužek. Milanović pa Brtan i lijepo su izigrali Bagarića i Nestorovskog koji su krenuli u pritisak, ali nije ih pratio ostatak ekipe. Ovdje je dosta visoko dignuta noga Blaževića, nije se oglasio Burilo, niti u sljedećoj situaciji nakon koje je ostao ležati Bagarić i sad domaći korektno izbacuju loptu u aut i može Andrej Burilo provjeriti što je s Bagarićem, hoće li tu biti potrebna i prva liječnička intervencija na današnjoj utakmici. Pridigao se ipak Bagarić. A Čeliković će korektno loptu vratiti Gorici, tako da domaći igrači mogu krenuti u još jedan napad. U 38. smo minuti, polako dolazimo do same završnice ovog prvog dijela. Od pete minute Gorica ima prednost 1-0, strijelac nakon kornera Tomislav Labudović. Jančetić tražio je Brtana, ali prejaka je bila lopta. Još jedan prekršaj, ali sporo, još jednom sporo ide napad Intera. Vrate se brzo svi igrači Gorice, zatvore sve prilaze svojim vratima i gosti Zaprešića su tu bez nekih rješenja. Sad se Grabovac lijepo oslobodio Brtana pa proigrao Bagarića. Čeliković. Još jednom Bagarić. Evo sad lopte prema Nestorovskom. Nestorovski je to uspio primiti u kaznenom prostoru pa odigrati do Blaževića. Blažević traži Filipovića.
Filipović i na kraju od svega korner. Nudila se ovdje dobra prilika gostima. Možda da je lopta Blaževića bila malo točnija prema Filipoviću, mogla se tu izroditi prava prilika. Ovako je Filipović uspio izboriti samo korner u 40. minuti. Drugi korner za Inter, još jednom kratko to odigravaju Bagarić i Blažević, a onda srušen Bagarić, pa će biti slobodni udarac. Još jednom loptu namješta Bagarić. Tamo je pet igrača, odnosno sad četiri igrača Intera u kaznenom prostoru, još trojica malo izvan. Kreće sad i Miletić prema vratima, lopta Bagarića, slabo je to izvao Bagarić. Poklonio loptu Kopriću, to je lako uhvatio, a već kreće u kontru Jančetić, no gubi loptu od Korejca Lija. Dosta s loptom Li danas u ovih prvih 40 minuta, ali nije on taj kreator i kreativac koji bi svojim nekim potezima mogao razigrati momčad. Čeliković za Bagarića, sad ovo je dobar ubačaj, malo tamo nesporazuma u obrani Gorice. Nisu se baš dobro razumjeli Jerković i vratar Koprić, no na kraju je sve dobro završilo za Goricu, a već imaju domaći mogućnost na drugoj strani nešto napraviti, ali onda loš odigran dupli pas između Kiša i Dvornekovića. Ubacuje se Bagarić ovdje po desnoj strani, ali loše je odigrao Filipović. Prekršaj Blaževića na Milanoviću. Još 3 minute u ovom prvom dijelu i vidjet ćemo hoće li biti sudačke nadoknade, makar nekih većih prekida do sada nije bilo. Došao je Mihaljević do ove lopte prije Filipovića, ali mu je ona ipak pobjegla preko granice igrališta. Grabovac lijepo se ubacio ispred Brtana, još ga je Brtan povukao za dres, možda će dobiti naknadno i opomenu Brtan, ipak ne pušta igru sad Burilo, iako Grabovac nije uspio iskoristiti tu prednost. Čović je tražio Simića, nije to bilo dobro, previsoka lopta, ipak evo sad opomene za Brtana. Nije mu zaboravio Burilo ono potezanje za dres i od 43. minute Brtan ima javnu opomenu. Jedan jedan dakle u žutim kartonima. Kod Intera požutio je Simić, kod Gorice malo prije Brtan, no ono puno važnije u golovima je 1-0, ali možda sad se i to promijeni, ipak na vrijeme reakcija tamo Mazalovića, koji je to, ne ipak bio je to Miletić, koji je izbio loptu u korner ispred Kiša. Poziva Burilo sad Miletića i upozorava ga da ne komentira sudačke odluke. Gorica će imati svoj četvrti udarac iz kuta. Ovoga puta mijenjaju izvođača, bit će to sad Jančetić. Jančetić na drugu vratnicu, dosta tamo
gužve pred vratima Čovića, još je tamo i Grabovac, čini se stradao, dobio nekakav udarac u glavu. Ipak nastavljena je utakmica dalje, ovdje pod prekršajem Bagarić pokušao proigrati Nestorovskog. Slobodni udarac, bio je to na jedan, možemo nazvati, profesionalni prekršaj kako bi se spriječio kontranapad i tu su dobro odreagirali igrači Gorice. Prekinuli akciju Intera i kupili si vrijeme da se svi na vrijeme vrate na svoje pozicije. Još 20 sekundi do isteka 45. minute. Pogrešno dodavanje Simića prema Liju. Ovo je vjerojatno i posljednja akcija u prvom poluvremenu. Četvrti sudac nema kod sebe onaj semafor koji bi pokazao koliko će se igrati još sudačke nadoknade. A sad kad je Mužek izgubio loptu, sudac Andrej Burilo označio je kraj prvog dijela. Dakle, nakon 45 minuta velike borbe, Gorica ima prednost. Gorica ima 1-0, strelac je bio Tomislav Labudović u petoj minuti. Tako da domaći odlaze na odmor zadovoljni. Još su imali onaj udarac Dvornekovića u 25. minuti kad je Čović obranio. Dok je Inter bio nešto skromniji kad su napadačke akcije u pitanju, Inter je imao manje prilika, možda najbolja tamo u 15. minuti kad je pucao Grabovac, ali je to blokirano. Evo gledate još jednom taj vodeći pogodak Gorice. Utakmica dakle na teškom terenu, ali eto, vidjeli smo i nekoliko dobrih akcija u ovih prvih 45 minuta. Nadajmo se da će dobru igru ove momčadi pokazati i u nastavku. Cijenjeni gledatelji, ostanite uz Kreator TV, idemo na reklame, a onda se vraćamo u Veliku Goricu. U pauzi utakmica skoknite do Smith Commerca u Zagrebu, Petrinji i Stupniku i nabavite sve za gradnju i opremanje stana. Tokić, najveći prodajni lanac autodijelova vodećih svjetskih proizvođača. Posjetite nas u jednoj od 100 poslovnica diljem Hrvatske. Više saznajte na Tokić.hr ili na našoj Facebook stranici. Ugodnu i sigurnu vožnju žele vam autodijelovi Tokić. Sigurnost u pokretu. People who know use Valvoline. Vulkal, najbolja formula za gume. Njima treba Ecto gorivo. Vama maksimalna snaga. Ecto, Lukoil, čista energija. Love driving. Advan. Yokohama. Požuri. Nemoguće je. Presport je internet. Ipak je sve moguće, baby. Tenet, sve moguća misija. Najbrži internet do 20 megabita u sekundi. Prvih 6 mjeseci za 0 kuna mjesečno. Nazovi 0800 13 13. Hrvatskog nogometnog kluba Gorica, gospodin Nenad Črnko. Dobar vam dan, kako ste vidjeli prvo poluvrijeme? Dobar dan i prvo pozdrav svim gledateljima Kreator televizije. Kao što ste vidjeli, težak teren, nema tu puno od igre. Jednostavno, mi smo iskoristili prvih 5 minuta jednu grešku protivnika, prekid iz kojeg smo zabili gol. Poslije toga Gorica realno ima nešto više od igre i imali smo možda koju priliku više, makar je Inter imao svojih prilika. Ali evo, mislim da je na kraju prvog poluvremena
rezultat realan, idemo do kraja zadržati to i pokušati pobijediti. Već smo nekako navikli da su ti problemi s terenom ovdje. Prošli put smo prenosili odavdje utakmicu protiv Segeste, bilo još malo gore nego danas, ali igrači se dosta muče. Pa da, teren je problem još praktički od 1987. kada je napravljena i rađena sanacija, međutim grad ima u planu napraviti sanaciju iduće godine i mislim da ćemo tada riješiti te probleme. Nažalost, uvjeti su takvi kakvi jesu i za jednu i za drugu momčad moramo se nositi s tim i praktički pokušati pobjeđivati na takvom terenu. Ovo je veliki derbi, zapravo utakmica klubova koji su najviše pokazali u ovoj sezoni druge hrvatske nogometne lige. Odlučuje zapravo i o jesenskom prvaku, možemo tako reći. Kako vi gledate taj odnos snaga između Gorice i Intera? Pa Gorica trenutno ima jednu malu prednost jer ima i utakmicu manje koju nismo odigrali sa Pomorcem. Inter će tek to dočekati kad na proljeće, što znači da u nekakvom odrazu snaga je možda Gorica, odnosno ima priliku da bude i 3 boda praktički ispred. I Gorica i Inter su u ovom prvenstvu pokazali da su najkvalitetnije momčadi i mislim da će se i jedna i druga ekipa do kraja proljeća boriti za prvo mjesto. Vaše su ambicije jasno osvojiti naslov druge hrvatske nogometne lige. Spremaju se možda još neka pojačanja za ovaj zimski prijelazni rok? Pa gledajte, o tome odlučuje struka. Mi ćemo nakon zadnje kola, to je idući petak protiv hrvatskog dragovoljca, svi zajedno sjest i vidjeti gdje i na kojim pozicijama nam trebaju eventualno novi igrači. Definitivno Gorica ima u planu ojačati momčad da bi na kraju ipak završila prvenstvo na prvom mjestu. Gospodine Črnko, ja vam se zahvaljujem na ovom razgovoru i želim vam puno sreće i uspjeha u nastavku sezone i dalje u karijeri. Poštovani gledatelji, idemo sad na reklame, a onda se vraćamo u Veliku Goricu i pratit ćemo drugo poluvrijeme utakmice Gorica-Inter. U pauzi utakmica skoknite do Smith Commerca u Zagrebu, Petrinji i Stupniku i nabavite sve za gradnju i opremanje stana. Tokić, najveći prodajni lanac autodijelova vodećih svjetskih proizvođača. Posjetite nas u jednoj od 100 poslovnica diljem Hrvatske. Više saznajte na Tokić.hr ili na našoj Facebook stranici. Ugodnu i sigurnu vožnju žele vam autodijelovi Tokić, sigurnost u pokretu. People who know use Valvoline. Vulkal, najbolja formula za gume. Njima treba Ecto gorivo. Vama maksimalna snaga. Ecto, Lukoil, čista energija. Love driving. Advan. Yokohama. Požuri. Nemoguće je. Presport je internet. Ipak je sve moguće, baby! Bnet, sve moguća misija. Najbrži internet do 20 megabita u sekundi. Prvih 6 mjeseci za 0 kuna mjesečno. Nazovi 0800 13 13. Cijenjeni gledatelji, još jednom lijepi pozdrav, evo nas ponovno na stadionu u Velikoj Gorici. Čuli ste u poluvremenu razmišljanja predsjednika Hrvatskog nogometnog kluba Gorica, gospodina Črnka, a sad iščekujemo drugo poluvrijeme, iščekujemo igrače Gorice i Intera da vidimo što nam još mogu pružiti u ovom velikom derbiju 17. kola, ali i derbiju općenito ovog jesenskog dijela natjecanja. Još jednom vas podsjećam na situaciju na tablici, dakle nakon 16 kola Inter je vodeći, s tim da je Inter do sada odigrao 15 utakmica, ima 28 bodova. Gorica na drugom mjestu, 14 odigranih utakmica i 27 bodova. Za sad Gorica ima dakle prednost nakon prvog poluvremena od 1-0.
i eventualnom pobjedom preskočila bi, dakle, Inter na tablici, imala bi dva boda više, s tim da ima i tu jednu utakmicu manje, što bi onda bila dodatna još prednost za klub iz Velike Gorice. Mogli ste za kratko vidjeti tablicu, blizu su i Cibalija i Sesvete, Cibalija na 24 boda, Sesvete na 23, tu je i Dugopolje s 23, tako da puno je tu klubova koji još uvijek aspiriraju na sami vrh tablice i koji će u nastavku ove sezone pokušati doći do naslova prvaka ove druge hrvatske nogometne lige. Za sad tituli jesenskog prvaka najbliža je Gorica. Još da vas podsjetim i na ostale parove ovog 17. kola dok traje stanka. Igra se u ovom trenutku, u ovim trenucima i utakmica hrvatski dragovoljac Lučko u Sigetu. Počela je također od 13.30 kao i utakmica ovdje u Velikoj Gorici. Na poluvremenu bilo je 2-0 za hrvatski dragovoljac, dakle to je veliki poticaj bi bio taj rezultat, ta pobjeda za hrvatski dragovoljac koji bi se onda približio nekako malo više sredini tablice dok bi Lučko ostalo, možemo reći, zabetonirano za dno tablice. A od ostalih parova još sutra u subotu, dakle Cibalija protiv Dugopolja, to je još jedna zanimljiva utakmica klubova iz samog vrha tablice. Pobjednik tog dvoboja nastavit će nekako potjeru za Goricom i Interom, poraženi stvoriti nešto veći zaostatak. I još igraju Sesvete Imotski, prilika također za Sesvete da još jednom domaćom pobjedom dođu još korak bliže vodećima. U nedjelju se igra jedna utakmica, Bistra dočekuje Rudeš, to je dvoboj klubova iz donjeg dijela tablice. Bistra na 10. mjestu, Rudeš na 9. i jedni i drugi skupili su po 15 bodova i tu možemo očekivati veliku, veliku borbu za pobjedu, za bodove. Klub koji uspije slaviti u toj utakmici također će nekako zakoračiti prema sredini, a svog suparnika ostaviti na pretposljednje mjestu ispred Lučkog koje ima sad već i poveći zaostatak, pogotovo ako izgubi danas u Sigetu od hrvatskog dragovoljca. Iduće kolo, 18. na rasporedu je dakle od 28. do 30. studenoga, idući vikend, završnica ovog jesenskog dijela. Hrvatski dragovoljac dočekuje Goricu, Inter će ugostiti Bistru, Imotski dočekuje Lučko, Rudeš protiv Segeste i Dugopolje Sesvete. Cibalija će biti slobodna u tom 18. kolu, igrači Cibalije će nešto ranije na svoj zasluženi zimski odmor. Vratili su se igrači Gorice i Intera, zamjena za sad nema, dakle i Ilija Lončarević i Samir Toplak nastavljaju dalje s identičnim sastavima, s igračima koji su završili prvo poluvrijeme. Kod Intera se veći dio prvog poluvremena zagrijavao Jozef Konjit, ali i dalje ostaje vjeran Samir Toplak 11-torici igrača koje je poslao na teren od prve minute. Andrej Burilo značio je upravo početak drugog poluvremena, prvi napad za žuto-plave iz Zaprešića. Pokušaj ovdje po lijevoj strani kod lopte Grabovac, pa onda Li. Dakle, za Goricu na vratima je Koprić, igraju još Brtan, Milanović, Jančetić, Dvorneković, Kiš, Jerković, Labudović, Mužek, Petanjek i Mihaljević. A kod Intera na vratima Čović, a igraju Blažević, Čeliković, Grabovac, Li, Filipović, Bagarić, Miletić, Simić, Mazalović i Nestorovski. Gorica ima dakle prednost od 1-0, strijelac u 5. minuti bio je Tomislav Labudović. Da vidimo kakav će biti odnos snaga u nastavku i može li Inter nekako uzvratiti. Mogu vas još jednom podsjetiti na tu prvu ovosezonsku utakmicu ovih klubova koja je igrana u rujnu u Zaprešiću. Tada je završilo 1-1, također je Gorica vodila 1-0 nakon prvog poluvremena, no Inter je u nastavku uspio izjednačiti. Dvoboj Labudovića i Nestorovskog, Makedonac traži prekršaj, no Andrej Burilo to nije vidio tako.
ako bi malo još obratili pažnju na igru dvojice najboljih strelaca lige, Nestorovskog i Kiša u prvom dijelu, i jedan i drugi zapravo dosta nevidljivi. Kiš je imao onu jednu priliku kad je pucao pored gola u 34. minuti, a Nestorovski jako dobro čuvan od strane Labudovića, Jerkovića i Petanjeka koji čine posljednju liniju Gorice na današnjoj utakmici. Mihaljević pa Kiš. Ovdje se pokušao ubaciti iz drugog plana Jančetić, ali lopta nije stigla do njega. Dobro je reagirao Čeliković. Čeliković to gura u prostor prema Filipoviću, ali nije to bilo dobro, niti precizno. Završava lopta kod vratara Koprića. Gorica inače ima drugi najbolji napad druge hrvatske nogometne lige. U svojih 14 utakmica postigla je 26 pogodaka. Bolje su jedino Sesvete, 27 golova u isto toliko 14 utakmica. Dakle, igrači Sesveta postižu 1,93 pogotka po utakmici, a igrači Gorice 1,86. Inter je tu nešto slabiji, postigao je 24 pogotka u 15 utakmica, dakle 1,6 golova po utakmici. Kad su najbolje obrane u pitanju, Gorica je tu suverena, primila je obrana Gorice samo 10 golova u 14 utakmica, dakle 0,71 pogodak po utakmici, dok Inter je primio 15 golova u 15 utakmica u prosjeku, dakle prima 1 gol po utakmici. Eto, taj svoj prosjek je ispunio ovdje u Velikoj Gorici već u prvom poluvremenu. Uvodne minute nastavka protiču u izjednačenoj igri i borbi ovdje na sredini terena bez nekih značajnih prilika za sada. Naravno, teren vrlo, vrlo težak. Sad je još gora situacija nego na početku, s obzirom da su igrači prilično uništili pogotovo ovaj dio oko centra igrališta. Još na bočnim pozicijama je situacija i nešto bolja i ovdje oko kaznenih prostora, no ovdje na sredini je zaista vrlo, vrlo teško odigravati bilo kakve akcije koje uključuju precizna dodavanja ili eventualne driblinge. Oslobodio se tamo Filipović svog čuvara, no prema mišljenju sudca Burila uz prekršaj, tako da će Gorica imati slobodni udarac. Vrlo burno je reagirao na to Filipović, zapravo može biti sretan da nije dobio žuti karton zbog prigovora. Jerkovićeva duga lopta prema Kišu, ništa od toga. A onda sleđa Milanović, udara Blaževića i sad je već slobodni udarac za goste. Bagarić. Teško je kontrolirati loptu na ovakvom terenu, no možemo reći da vrijedi ono pravilo da kako je jednima, tako je i drugima. Gorica je u prvom dijelu znala iskoristiti jednu od svojih prilika. Inter nije bio tako uspješan i za sad, dakle, domaći u toj minimalnoj prednosti. Prekršaj Jerkovića na Bagariću. Praktički na centru i ponovno prilika za sve igrače u bijelim dresovima da se vrate na svoje pozicije i zatvore prilaze svom golu. Još jednom neoprezno gube loptu gosti, ipak popravlja to Li. Li protiv Brtana. Suđen prekršaj za Inter. Grabovac. Vraća do Simića. Lipa. Još jednom prekršaj na Korejcu Liju. Puno prekida u ovom nastavku. 6 minuta drugog poluvremena je prošlo već. Jako puno je bilo prekida, slobodnih udaraca i prekršaja, a malo, malo prave igre.
Bagarić se sprema to izvesti. Došli su visoki igrači iz obrane u kazneni prostor Gorice. U prvom dijelu ovakve situacije Interu baš nisu donijele nekakve prilike. Bagarić prekratko ovoga puta. A onda Blažević ne želi ništa riskirati da ne bi tu došlo do nekakvog kontranapada. Izbacuje u aut. Dosta je bilo ovakvih prekida za Inter u prvom poluvremenu. Uglavnom je to izvodio Bagarić, ali niti kroz kornere, niti kroz te slobodne udarce sa strane Inter nije uspio doći do nikakve konkretnije prilike. Bliži se dakle kraj ovog jesenskog dijela natjecanja. Uslijedit će tromjesečna stanka, druga hrvatska nogometna liga nastavlja se krajem veljače. Biće zanimljivo vidjeti kako će se klubovi ponašati u tom periodu, hoće li biti nekakvih igračkih pojačanja. Još jedan korner se sprema za Goricu, bit će to njihov peti. Kod Intera je bilo primjetno tijekom ove jesenske polusezone da je zapravo njegov kadar prilično tanak, dok je Samir Toplak imao na raspolaganju onu najjaču 11-toricu, Inter je igrao dobro i pobjeđivao, a čim su malo zaredale ozljede, kartoni, malo se prorijedio kadar i već su nastali problemi za Inter i Zaprešića i to je rezultiralo onom kriznom serijom rezultata o kojoj sam vam pričao ranije u prvom poluvremenu kad je Inter u 4 kola osvojio samo 2 boda. Kratko izveden ovaj 6. udarac iz kuta za Goricu, a onda loš ubačaj Jančetića i sad će biti lopta za gostujućeg vratara Čovića. Tako da u Interu će sigurno pokušati na neki način osnažiti i proširiti kadar za proljetni dio sezone. Kod Gorice je situacija nešto bolja, Ilija Lončarević ima nešto veći izbor igrača. Također jedna situacija kod Intera da trebao bi Samir Toplak pronaći rješenje tijekom zimskih priprema da momčad nekako prestane u ovolikoj mjeri ovisiti o Iliji Nestorovskom, kad se pogleda da je Nestorovski zabio 14 od Interova 24 pogotka u ovom jesenskom dijelu natjecanja, a svi ostali igrači dodali su tek 10 golova. Tu se istaknuo Čeliković s 3 pogotka, Aceski, Čosić koji je stoper i Mazalović postigli su po 2 i jedan pogodak David Dramac. Morat će još tu netko malo uskočiti i u nastavku prvenstva značajnije pri pomoći u tom napadačkom učinku ili Nestorovskom. S obzirom da dok Inter ovako igra i toliko ovisi o Makedoncu, jednostavno svi Interovi protivnici se baziraju prije svega na to kako zaustaviti njega, a onda ostatak momčadi ne zna iskoristiti te prostore koji se otvaraju. Ovo je bila jedna dosta dobra akcija Gorice, pucao je Dvorneković na kraju, ali to je blokirano pa će domaći imati još jedan udarac iz kuta, 7. po redu. Dobro se tu snašao Dvorneković, ali ipak nije uspio zapucati direktno prema vratima Čovića. I ovaj korner izvodi Mihaljević, ali morat će malo pričekati. Ima jednu intervenciju sudac Burilo i tamo upozorava Simića i Petanjeka da ne koriste ruke pri borbi za poziciju dok čekaju ubačaj Mihaljevića. Na drugu vratnicu šalje tu loptu Mihaljević, tamo je bio Brtan, ali kaže sudac Burilo da se malo poslužio rukama u tom skoku Brtan.
Dugo je ovdje čekao loptu na sredini Nestorovski, želio je da Čović to malo brže izvede i pokuša ga pronaći prije nego se vrate svi igrači Gorice. No Čović je malo otezao i svi su se bijeli vratili na vrijeme. Poklanja sad gostima jednu loptu kapetan Gorice Jančetić. No nisu ju igrači Intera uspjeli dugo zadržati. Svega nekoliko sekundi i bit će aut za Petanjeka. Već smo u 58. minuti, za sad nema nekih značajnih prilika u ovom drugom poluvremenu. Uglavnom gledamo borbu na sredini terena i igru s dosta prekida. Evo jedne zanimljive lopte prema Mihaljeviću, ipak bila je malo preteška i Dominik Mihaljević ju nije uspio prihvatiti. Lijepo je ovo oduzeo Mazalović, ali onda loše uposlio Nestorovskog, neprecizna lopta. Još jedan aut za Petanjeka. Trudili su se ovdje svim silama Milanović i Jančetić zadržati tu loptu unutar granice igrališta, ali u tome nisu uspjeli. Nestorovski, malo ovdje bio neoprezan Petanjek, na kraju to rješava izbacivanjem lopte u aut, nije želio puno riskirati. Nestorovski pronalazi Lija, nudi mu se Blažević, ali onda Li to daje vrlo neprecizno. Filipović ne uspijeva dodati do Bagarića, onda ide već nova duga lopta prema Kišu. Uspio je sad Filipović vratiti loptu za Inter. Rastrgana igra, puna pogrešaka, naravno pod velikim utjecajem ovog teškog terena. Bagarić sad povučen tamo s dvije ruke. A čini se da imamo i prvu izmjenu na današnjoj utakmici. Izlazi iz igre Miletić s brojem 21. Pojačava sad ofenzivni dio momčadi Samir Toplak, nema što čekati. Pola sata je još ostalo za igru ovdje u Velikoj Gorici. Izlazi dakle iz igre Miletić koji je držao stopersku poziciju, a umjesto njega ušao je s brojem 31 Dramac. Još jedan ubačaj Bagarića, ovoga puta nešto bolje. Blažević prema vratima, ali ide ta lopta ravno u peterac, to je preblizu Koprića koji to sigurno hvata. Dramac će sad, čini se, zauzeti poziciju tamo na desnoj strani veznog reda. Blažević će biti polu špica, Bagarić ovdje na lijevoj strani. Dok u obrambenoj liniji sad ostaju četiri igrača. Kao stoperi Mazalović i Simić, a na pozicijama Branića lijevo Čeliković i desno Filipović. Pokušat će na taj način Samir Toplak još malo pojačati pritisak na posljednju liniju Gorice i s još jednim ofenzivnim igračem, laganim, hitrim Davidom Dramcem, pokušati ugroziti vratara Koprića. Sasvim logičan potez, naravno, s obzirom na negativni rezultat
nema što Inter ovdje čekati, treba u ovih pola sata krenuti zapravo na sve ili ništa. Jasno, druga strana te medalje je to da će ostati puno više sad prostora u posljednjem redu Intera i da će vjerojatno se Gorici otvarati još veći prostori za eventualne kontranapade. Slobodni udarac za Goricu, Mihaljević to izvodi, 4 igrača u kaznenom prostoru, 4 igrača Gorice, ide to tamo na drugu vratnicu, bio je Brtan, ali na vrijeme je izašao Čović i to pokupio. Ide lopta sad do Dramca, Dramac puca, ali brani Koprić, otvorio se sad napokon prostor za Interove igrače, uspjeli su malo bržu jednu akciju odigrati i na kraju Dramac je to završio, ali dosta slabim udarcem u 64. minuti. Brtan odlučuje se na udarac, Brtan odlazi malo pored gola. Evo sad unutar svega 30 sekundi vidjeli smo dva pokušaja, svaki na jednoj strani. Gubi loptu Kiš. Nešto više prostora za Blaževića. Blažević, ali nije ovo prošlo. Traže sad gosti ovdje prekršaj, no ne slaže se s njima glavni sudac Burilo. Kiš u kaznenom prostoru. Dobro reagira tamo Mazalović. I dalje napad Gorice, Jančetić ubacuje, ali to je slabo. Lagana lopta za vratara Čovića, a pokazuje prema klupi Gorice Dominik Mihaljević da treba zamjenu. Je li riječ o nekoj ozljedi ili jednostavno o umoru, u svakom slučaju možemo u bližoj budućnosti očekivati prvu izmjenu Ilije Lončarevića. Na klupi su Babić, Majić, Žutić, Lihić i Mandić i rezervni vratar Šušković. Kako sam rekao ranije, nedostaju kartonirani Rak, nema Mihalja, nema Budimira, nema Kepčije. Tako da je prilično prorijeđena momčad Ilije Lončarevića i imao je zapravo dosta problema popuniti klupu na današnjoj utakmici. Kiš ispred Filipovića. Kiš traži prostor za udarac. Kiš našao je prostor. Dugačka solo akcija Tomislava Kiša i njegov udarac u 67. minuti, ali neprecizno je to bilo i otišla je lopta visoko iznad grede.
Čović prema Nestorovskom, ipak još jednom loptu osvajaju domaći. Mihaljević dobro do kiša. Pa onda ispucavanje Čovića. Milanović. Dobro vidi kiša, još jednom kiš u sličnoj situaciji kao malo prije. Sad se odlučio na kombinaciju s Dvornekovićem. Nisu to baš dobro odradili. Osvaja loptu Mazalović. I bit će udarac iz kuta. Posljednji je loptom igrao, čini se, Mazalović, a evo nam i te izmjene kako je tražio Mihaljević zamjenu, reagira odmah Ilija Lončarević. Dakle, od 68. minute u igru ulazi Josip Majić. A Dominik Mihaljević, koji se dosta trudio, istaknuo se najviše izvođenjem tih silnih prekida, slobodnih udaraca i kornera, odlazi na zasluženi odmor. Njegovu dužnost izvođača kornera sad je preuzeo Jančetić. Dobra lopta Jančetića, puca tamo glavom Brtan, ali pravovremeno reagira Čović. Dakle, nova prilika za Goricu u 69. minuti. Brtan glavom, bilo je to dosta opasno. Malo je samo nedostajalo snage tom udarcu da bi on svladao vratara Intera Ivana Čovića. Još jednom žuti gube loptu u opasnoj zoni, vuče to Dvorneković, pa kiš hvata na krivoj nozi Simića. Još jednom si je kiš dobro stvorio situaciju za udarac, sve si je dobro pripremio, ali udarac već drugi put za redom nije tako dobar. Odlazi visoko, visoko to preko gola. U posljednjih 5 minuta dosta događanja. Nakon što smo 20 minuta gledali jednu usporenu, uspavanu igru u ovom drugom poluvremenu, sad u posljednjih 5 minuta počeli su i nekakvi udarci. Više prijetnji događa se prema gostujućim vratima. Kiš je dva puta pucao, dva puta Brtan. No, od svih tih pokušaja jedino je Brtanov udarac glavom išao u okvir gola, to je obranio Čović. Vidjeli ste još jednom ovaj drugi pokušaj kiša. Sve je dobro napravio, uhvatio na krivoj nozi Simića, stvorio si prostor za udarac, no taj udarac je bio neprecizan. Čeliković i Brtan, lopta i dalje u terenu, kiš, ipak uspijeva sad Mazalović odnijeti tu loptu, još jedan klizeći start kiša i suđen prekršaj. Lije sam, brzo sad odigravaju i izvode te svoje prekide gosti, jer naravno imaju još malo vremena za barem poravnati rezultat ovdje u Velikoj Gorici. 19 minuta je ostalo plus eventualna sudačka nadoknada Andreja Burila. Dvorneković na desnoj strani, kiš tamo utrčava, vidio je to Dvorneković, ali lopta nije došla na pravo mjesto. Još jednom lopta za Dvornekovića. Ovdje sad Majić, novi igrač u redovima Gorice.
I onda no, loše dodavanje Mužeka, ali uspio je to ispraviti upravo Majić. Josip Majić, 94. godište, 20-godišnjak koji je to sad zauzeo mjesto u veznom redu umjesto Dominika Mihaljevića. Bagarić bez rješenja traži svog vratara Čovića. Onda prekršaj Ilije Nestorovskog. Slobodni udarac za Goricu. Još 17,5 minuta dijeli Goricu od ponovnog povratka na prvo mjesto druge Hrvatske nogometne lige. U posljednjih nekoliko kola često su se izmjenjivali na toj poziciji Inter i Gorica. Inter je bio prvi do te svoje, do tog svog kriznog perioda od 4 kola bez pobjede. Gorica je to iskoristila, preuzela vrh. Potom je Gorica bila slobodna, ali Inter je izgubio u Sesvetama i nije uspio ponovno preskočiti Goricu, ali u prošlom 16. kolu Gorica je odigrala neriješeno kod Rudeša. Inter je pobjedom protiv Lučkog zasjeo na vrh. No, kako sad stvari stoje, pobjedili Gorica ovdje, vratit će se ponovno na prvo mjesto. A naravno ne smijemo zaboraviti da Gorica ima i utakmicu manje do sada. 14 utakmica odigrala je Gorica, a 15 Inter. Filipović, desno mu je Dramac. Filipović to ubacuje prema Nestorovskom. Lido Grabovca, sad su uspjeli malo pritisnuti Goricu igrači Intera, ali onda nesporazum na relaciji Grabovac-Bagarić i Jančetić je odnio tu loptu. Sad će to izbiti vratar Koprić. Od Čovića počinje novi napad Intera. Mazalović vidi ovdje slobodnog Čelikovića. Čeliković do Bagarića, ali od Bagarića je puno viši Petanjek i dobiva taj zračni duel. Ipak out za Inter. Pobjedili Gorica i preuzmeli prvo mjesto. Treba će samo u idućem kolu to potvrditi kako bi osigurala naslov jesenskog prvaka. U tom 18. kolu Gorica će gostovati kod hrvatskog dragovoljca u Sigetu. A Inter dočekuje Bistru u zagorskom derbiju. Andrej Burilo sad smiruje Samira Toplaka koji je malo preburno reagirao na ovu njegovu odluku. A sad se nastavlja utakmica slobodnim udarcem za Petanjeka. 15 minuta još do kraja. Loše je ovo izveo Petanjek, poklonio loptu gostima. Simić, ali nema previše rješenja, tek ovdje Čeliković. Čeliković dobro do Nestorovskog, onda Nestorovski gura u prostor za Bagarića, ali dobro je postavljen Petanjek i u suradnji sa svojim vratarom Koprićem sigurno to rješava. A Samir Toplak je pripremio i novu izmjenu. No, Gorica ima kontru, vuče to Dvorneković po desnoj strani. U sredini su Majić i Kiš. Išla je ta lopta na Majića. Majić je probao spustiti za Kiša, ništa od toga. A onda u nastavku akcije udarac Brtana, vrlo slab, odlazi tamo pored gola.
mijenja Samir Toplak, izlazi s brojem 15 Grabovac. Umjesto njega sa brojem 7 Marko Šlogar, još jedan mladi igrač, 19-godišnjak. Grabovac odlazi dakle na klupu. Ovo će sad, čini se, donijeti još neke rošade u momčadi. Čini se sad da je Dramac preselio s one pozicije na desnoj strani veznog reda u sredinu, a da će novi igrač Marko Šlogar igrati tamo na desnoj strani. Lijepo su, unatoč ovom blatnom terenu, sačuvali loptu igrači Gorice. Vrijeme je sad naravno njihov saveznik i ne moraju žuriti u ovoj završnici utakmice. Kiš. Evo lopte za Dvornekovića. Desno je Jančetić. Jančetić protiv Čelikovića. Gledamo njihov dvoboj tijekom cijele utakmice. Brtan se lijepo ubacio. Sad centrira Brtan. Ipak Filipović na mjestu. Nestorovski još jednom protestira kod suca Burila, traži prekršaj. Vjerojatno je i bilo malo udaranja prema Nestorovskom, ali Burilo se nije oglasio u toj situaciji. Jančetić, Dvorneković, pa Majić. Lijepo petom Jančetić. Evo sad prostora za Kiša, loše postavljena obrana Intera. Dvorneković na desnoj strani kaznenog prostora. Dvorneković i na kraju od svega gol out. Dvorneković je posljednji igrao tom loptom. Nudila mu se dobra prilika, ali previše je oklijevao Dvorneković. I nažalost po domaće navijače ova dobra situacija odlazi u nepovrat. Dva igrača ovdje u napadu na Jančetića, izborio je kapetan Gorice prekršaj. Slobodni udarac Petanjek prema Dvornekoviću, još jednom neprecizno. Osvaja ipak loptu Milanović. I sad griješi Majić, završava ovu dugačku akciju Gorice. Ušli smo u posljednjih 10 minuta. Gorica od 5. minute ima prednost zahvaljujući pogotku Tomislava Labudovića. Domaći trener Lončarević još ima pravo na dvije izmjene u ovom preostalom vremenu, dok Samir Toplak, trener Intera, još s klupe može uvesti jednog igrača. Filipović odmah dugom loptom probao pronaći Nestorovskog, nije to bilo dobro. Evo sad lopte za Kiša. Pada Kiš, ne oglašava se Burilo. A ovdje je dosta prostora za Jančetića, traži loptu Dvorneković, ipak odlučio se Jančetić za Majića. Gorica u ovim trenucima u potpunosti kontrolira zbivanja na terenu. Većinom je lopta u
nogama igrača u bijelim dresovima, a Inter već dugo nije stvorio nekakvu konkretniju priliku. Pamtimo tek tamo u 64. minuti onaj pokušaj Davida Dramca. Evo možda sad jedne obećavajuće situacije za Inter. Blažević puca i odlazi to malo pored lijeve vratnice. Evo praktički iz ničega se stvorila prilika za Inter. Još je čini se to i dotaknuo ili Koprić. Koprić tvrdi da nije dirao tu loptu, ali suci su pokazali na udarac iz kuta. Evo pogledajmo to još jednom. Uspio je Blažević malo pobjeći svojim čuvarima. Tražio je suprotni kut, ali otišlo je to malo pored vratnice. Nakon dugo vremena jedna prilika za gostujuću momčad. Lijepo Jančetić. Kiš pa Majić, nudi se prilika domaćima za kontru, ali vraćaju se sad igrači Intera i ovdje je Čeliković na pravom mjestu kako bi presjekao to dodavanje. Slobodni udarac za Simića, duga lopta. Stigao je do nje Blažević koji je jedan od najnižih igrača na terenu. No na kraju sve to završava kod Koprića. 84. minuta i dalje 1-0 sprema novu zamjenu Samir Toplak s brojem 27, Filip Borak. Kod prvog sljedećeg prekida Borak će ući u igru, dobiti nešto više od 5 minuta. Gubi loptu Čeliković, aut za Goricu i evo prilike za tu izmjenu. Upravo Blažević koji je malo prije bio u onoj dobroj prilici, možda i najboljoj prilici za Inter na cijeloj utakmici. Blažević izlazi iz igre u 85. minuti. A umjesto njega Filip Borak. Malo vremena za Inter da izbjegne novi poraz. Bio bi to ukupno četvrti ove sezone. Jedan dosta dobar ubačaj Bagarića rješava Labudović. Kažem, bio bi to četvrti ovosezonski poraz za Inter. Ali ono što je još lošija vijest za Samira Toplaka, bio bi to treći poraz unatrag posljednjih 5 kola. Uz jedan remi i jednu pobjedu. Zaista problematična završnica ovog jesenskog dijela sezone za Inter. Kako je rekao i sam Samir Toplak nakon utakmice u Sesvetama, da u Zaprešiću zapravo jedva čekaju kraj. Da dođe ta zimska stanka i da se malo preslože redovi i onda da se na zimskim pripremama izbrusi forma za proljetni dio natjecanja. Imaće još tu priliku u posljednjem ovom 18. kolu, posljednjem u jesenskom dijelu natjecanja, imat će Inter još priliku poboljšati malo svoj bodovni učinak. Na svom stadionu će dočekati susjeda Bistru. Bistri baš u zadnje vrijeme također ne cvatu ruže, tako da bit će to jedna povoljna situacija za Inter da na toj utakmici upiše 3 boda i na pobjednički način ipak završio ovu jesensku polusezonu. 87. minuta,
još jednom neprecizan Petanjek, već je nekoliko puta ovako loše izveo te slobodne udarce sa svoje polovice, tražio Dvornekovića ili Kiša, ali bile su to neprecizne lopte. Možda je mogao do sad već i netko preuzeti tu zadaću izvođenja tih prekida od njega, s obzirom da nikako ne uspijeva poslati loptu na željeno mjesto. I dalje lopta u posjedu bijelih, aut za Petanjeka. Ipak Jančetić će to preuzeti, šalje Petanjeka u obranu na njegovo mjesto. Majić. Brtan pa Jančetić. I onda kradu loptu žuti, ali samo za kratko. Biće novi aut za Goricu. Vuče sad protunapad Intera Filipović. Dobra solo akcija tamo na desnoj strani Šlogara, ali ostao je bez lopte. Evo sad možda prilike i za Goricu. Dvornekovic i Kiš protiv četvorice. Priključuje se sada svježi Majić. I nema rješenja Majić, nego vratiti to u pozadinu do Jančetića, ali i to je dobar rasplet za Goricu sve dok je lopta u posjedu igrača u bijelim dresovima. Nema neke opasnosti, a Inter onako u cijelom drugom poluvremenu uspio stvoriti tek dvije nešto opasnije situacije. Nije imala previše problema obrana Gorice. Ušli smo i u posljednju minutu, a još ima i pravo na izmjenu Ilija Lončarevića, odnosno na dvije izmjene. Tako da će sigurno još i na taj način pokušati ukrasti malo vremena. Griješi Borak, šalje loptu u aut. Ljuti se ovdje Čeliković i s nemoćnim izrazom na licu gleda prema treneru Toplaku. Prekršaj i još jedan slobodni udarac za domaću momčad. Da vidimo koliko će biti sudačke nadoknade u drugom dijelu. Dvije minute još, dakle, do kraja ovog susreta. Dvornekovic pa Jančetić. Diže ruku u kaznenom prostoru Kiša, ali nije se odlučio na centar šut. Jančetić čuva loptu. Iskusni igrači Jančetić i Dvornekovic uspijevaju ovdje sačuvati loptu. Evo sad napokon Interu prilike. Još je ostalo 90-ak sekundi, možda za nekakav pokušaj, za nekakav posljednji napad ili akciju. Evo sad slobodnog udarca za Inter na centru igrališta. Vjerojatno će to Bagarić preuzeti i onda dugom loptom pokušati pronaći nekoga od svojih suigrača u kaznenom prostoru. Vjerojatno i posljednja akcija za Inter. Bagarić šalje to tamo na vrh kaznenog prostora. Evo lopte do Čelikovića. Čeliković nije uspio to primiriti, još se tamo i bacio. Je li to bio pokušaj iznuđivanja kaznenog udarca ili ne, bio je blizu Burila. U svakom slučaju prošla je i ova opasnost za Goricu. Još 30 sekundi do isteka
druge minute sudačke nadoknade i posljednjeg zvižduka na ovoj utakmici suca Andreja Burila. Nema ovdje prekršaja kao što traži Čeliković, sad će Jančetić tu loptu poslati daleko naprijed. I ovoga trenutka Andrej Burilo šalje igrače u slačionicu. Derbi 17. kola, derbi jesenskog dijela druge hrvatske nogometne lige. Utakmica Gorice Intera završila je pobjedom domaćina 1-0. Trenutak odluke dogodio se na samom početku, tamo u 5. minuti. Pogotkom Tomislava Labudovića Gorica je došla do prednosti i tu prednost od 1-0 sačuvala do samog kraja. Evo možete još jednom pogledati tu situaciju kako je Labudović pogodio mrežu Intera i to je trenutak koji je riješio ovaj susret. U nastavku smo gledali, možemo reći, izjednačenu utakmicu, borbenu, ali jednostavno na ovako teškom terenu nije bilo mogućnosti za puno dobre igre i za puno dobrih akcija. Gorica možda za nijansu bolja i zasluženo odnosi bodove iz ovog dvoboja i ponovno preuzima vrh tablice. Ponovno je Gorica na čelu, dok Inter za sad ostaje drugi. Cijenjeni gledatelji, idemo na reklame. Ostanite još malo uz naš program, moći ćete čuti razmišljanja dvojice trenera. Reklame pa povratak u Veliku Goricu. U pauzi utakmica skoknite do Smith Commerca u Zagrebu, Petrinji i Stupniku i nabavite sve za gradnju i opremanje stana. Tokić, najveći prodajni lanac autodijelova vodećih svjetskih proizvođača. Posjetite nas u jednoj od 100 poslovnica diljem Hrvatske. Više saznajte na Tokić.hr ili na našoj Facebook stranici. Ugodnu i sigurnu vožnju žele vam autodijelovi Tokić. Sigurnost u pokretu. People who know use Valvoline. Vulkal, najbolja formula za gume. Njima treba Ecto gorivo. Vama maksimalna snaga. Ecto, Lukoil, čista energija. Love driving. Advan. Yokohama. Požuri! Nemoguće je. Presport je internet. Ipak je sve moguće, baby! Benet, sve moguća misija. Najbrži internet do 20 megabita u sekundi. Prvih 6 mjeseci za 0 kuna mjesečno. Nazovi 0813 13. Poštovani gledatelji, još jednom dobar dan iz Velike Gorice. Dakle, završio je veliki derbi ovog 17. kola druge hrvatske nogometne lige. Pobjeda Gorice na kraju rezultatom 1-0. Sa mnom su treneri, s jedne strane trener Samir Toplak, trener Intera, i gospodin Ilija Lončarević, trener Gorice. Evo, daćemo prednost pobjednicima. Gospodine Lončarević, vaš komentar ove utakmice. Zadovoljan sam sa 3 boda, nezadovoljan sam sa opće uvjetima u kojim mi nogomet igramo, to ne mogu da ne spomenem. Nažalost, mislim da smo danas bili najbolji u onome u čemu smo inače najslabiji. Znači, ipak malo bližem stajanju kod protivničkih igrača, malo više u presjecanju lopti i tako dalje, dobili smo iz toga puno više napada nego inače. Bez obzira što na ovakvom terenu i na ovakvom, protiv ovakvog protivnika, rezultat 1-0 koji je postignut u početku utakmice uvijek je diskutabilan i dvosekli mač može biti. Rezultat je, da se nama poremetilo sve, baš moglo završiti drugačije, no smatram da smo zasluženo osvojili 3 boda.
Gospodine Toplak, jedan prekid je riješio ovu utakmicu, kako ste vi vidjeli vaš komentar? Pa znali smo da će biti takva utakmica s obzirom na teren koji onemogućava uopće neku kvalitetnu igru i htjeli smo čim duže držati to neizvjesnost, da držimo Goricu čim više na nuli, da se njihova nervoza povećava. Ipak smo mi bili prvi na tablici, međutim u 4. minuti je sve palo u vodu, sva taktika koju smo pripremali cijeli tjedan palo u vodu i tu smo bili malo zbunjeni. Međutim, moram priznati da smo prvo polovremenu još stvorili dvije, tri situacije koje smo mogli kapitalizirati, možda učiniti Goricu nervoznijom, ali nismo uspjeli. Na kraju drugog poluvremena nismo uspjeli, teren je bio sve teži, nismo uspjeli se nametnuti, bila rastrgana igra i na kraju iskusna momčad Gorice to znalački privela kraju, na kraju zasluženo dobila. Ovo vam je treći poraz u posljednjih pet kola, nekako se nastavlja ta loša serija. Ne, ovo je četvrti poraz u 18 kola i tako da ja mislim da to za našu ekipu vrlo dobro. Mi smo uvjerljivo drugi na tablici i samo pozitivno možemo gledati ovo. Sve ovo ostalo što mislim da je to trebalo biti bolje, meni smiješno. Gospodine Lončarević, Gorica je sad ponovno vodeća momčad druge hrvatske nogometne lige. Još je samo jedno kolo pred vama. Pa nije to u ovom trenutku, ne da nije bitno, važno je, ajde, za momčad i za klub je lijepo biti na prvom mjestu, ali to je daleko još od kraja i razmišljati o tome da je gotovo ili veći dio toga gotov je zbilja bi bilo neozbiljno i nesportski i bit će do kraja još velike borbe, uglavnom sa Interom. Da li će se pojaviti još neko kao kandidat za to, to ćemo tek vidjeti, ali prošle godine se pojavilo iznenada više kandidata pa se tako može dogoditi u proljeće. Prema tome ima još puno dana za megdana, kako bi se reklo, i puno toga se još mora napraviti pozitivno da bi se ostalo tu gdje smo. U idućem kolu gostovanje u Sigetu kod hrvatskog dragovoljca? Pa evo, to je prvo, to će nama biti neugodno gostovanje sigurno u ovakvim sličnim uvjetima, možda ako bude malo kiše idući tjedan. Hrvatskog dragovoljca smo ovdje uhvatili ipak na krivoj nozi, dobili utakmicu najvećim rezultatom u jesenskom dijelu prvenstva. Takve okolnosti neće biti tamo, to je sigurno, i treba će puno znanja i puno strpljenja da bi se utakmica eventualno dobila. Gospodine Toplak, za vas zagorski derbi, utakmica protiv Bistre, posljednja utakmica ove jeseni. Prvi put ste odigrali 1-1 u Donjoj Bistri. Kako sad gledate na tu sljedeću utakmicu? Pa jako teška utakmica, sigurno teška utakmica. Trebamo vidjeti kadar koji će biti spreman, treba vidjeti šta će biti s Bagarićem i tako, da svako ispadanje iz kadra nam je problem. Međutim, bilo bi lijepo završiti sezonu, polusezonu sa pobjedom. Mislim da bi time potvrdili sigurno to drugo mjesto i da bi sretni i zadovoljni otišli na odmor. I onda treba malo napraviti do selekciju, malo pročistiti kadar i pokušati se nametnuti na proljeće da se opustimo u borbu za vrh. Gospodo, hvala vam na komentarima na ovu utakmicu. Poštovani gledatelji, evo ovime završavamo prijenos utakmice Gorica-Inter. Hvala vam na pažnji i do sljedećeg druženja s drugom hrvatskom nogometnom ligom. Lijepi pozdrav!